Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. I zato, dragi brati i cijena sestro, ajet koji učimo svi u našim divnim namazima, svakodnevnim namazima, Iyyake na'bud, samo tebe obožavamo, neće se obistiniti i neće biti, znači, u potpunosti bez dva velika uslova u našim postupcima, našim djelima. Dva velika pravila koja treba da ima u našim, znači, u našem robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. A to je, habibi, da budeš taj koji čini dobro djelo, isključivo da ga radi samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, radi bliskosti njemu, radi njegovog lica, da bi zaslužio džennet i nagradu kod gospodara svjetova. To ti mora biti, znači, prvenstveno cilj, da ga radiš isključivo radi Allaha. I drugi uslov, da to djelo koje činiš, da pogledaš da li ona zaista u skladu sa šerijatom, da li je to djelo koje ti činiš zaista činio poslanika alejhi salatu vesselam. To su dva uvjeta, dva uslova, bez kojih neće ti djelo biti primljeno. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Allazi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur." On je taj gospodar svjetova koji je stvorio i život i smrt da bi vidio, da bi vas iskušao, ayyukum, svima vama, među vama, ko je najljepšeg djela, ko ima najbolje djelo. A što je to najbolje djelo, to ćemo pojasniti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Huwa al-azizul ghafur." A on je silni koji mnogo prašta. Fudajl ibn Iyad kada je kazao, znači, šta je ahsanu amela, šta je ovdje to dobro, lijepo djelo koje je okićeno, ukrašeno, on kaže da djelo ne može biti, znači, dobro niti lijepo osim da je ahlesuhu wa svebuhu, da sadrži u sebi, da obuhvata dvije stvari, da je isključivo urađeno radi Allaha tebareke ve taala i da je u skladu sa sunnetom, praksom poslanika alejhi salatu vesselam. Ta dva uslova, ta dva, znači, šarta kada se nađu u tvom dijelu, raduj se, habibi, da si od oni koje je Allah stvorio i iskušao na dunjalku, a oni se takmiče ko će učiniti najljepše dijelo. Najljepše, znači najukrašenije, najispravnije i kod Allah prihvatljivo, kabul, i ono koje je iskreno i koje je u skladu sa sunnetom. Pa kaže dalje, Fudajl ibn Iyad rahimahullah, kaže: onaj čovjek koji uradi dijelo, i iskren je u tome, radi ga radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ali to djelo nije u skladu sunneta poslanika alejhi salatu vesselam. Sam sebi je inovirao, sam sebi je izmislio neko djelo, sad ću ja klanjati akšan 4 rekata, jer se Allah dželešanu približio, znači, sa još jednim većim rekatom, kako bi, znači, Allah tebarek ve ta'ala mi se smilovao. Djelo, znači, u ime Allaha radi, ali nije u skladu sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Takvo djelo se odbija, kaže, takvo djelo neće biti prihvatljivo kod Allaha tebareke ve taala. Ili drugo djelo, čovjek dođe u džamiju, bez vakat, znači, svaki namaz klanja, ili dođe na jaciju, i klanja subhanallah onako kako je poslanik alejhi salatu ve sellem klanjao. I nada se, znači, tome. Međutim, kada je dolazi u džamiju, želi da ga drugi pohvale, da ga vide kako je redovan u prvom safu iza imama uvijek. Takav, znači, koji je došao, uradi djelo koje je u skladu, znači, propisano šerijatom, ali u sebi nije, znači, drugi uslov obuhvatio, to je iskrenost, radi da bi drugih ljudi, da bi se pohvalio, znači, kako bi ukazali oni, bilo koje djelo, mi dajem samo primjer namaza, može biti najmanje i najveće djelo, da ima primjer surije, znači, da ga radiš na nekog drugog, i to djelo neće biti primjeno. Jedino djelo kod Allaha od ibadeta svih će biti primjeno koje bude u skladu čega? Bude, znači, prije svega iskreno radi Allaha tebareke ve taala, i drugo, znači, da ga radi isključivo što je to radio poslanik alejhi salatu vesselam, da se podudara i slaže sa sunnetom poslanika alejhi salatu vesselam. Takva nam djela trebaju, za takvim djelima treba da žudimo i za takvim djelima treba da tragamo, da nas neko uputi, ukaže što je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako je veličao, kako je slavio Allah, kako mu je robovao, kako je svoj noći namaz provodio, kako je svoj dan provodio, ulazak u kuću, iz kuće, obilazak familije, rodbine, znači sjela, društva, kako je poslanik sjedio u sjelu sa ashabima, kako je poslanik alejhi salatu vesselam sjedio kada je zijaretio druge, da li je prenosio tuđe riječi, da li je se interesuo što je radio fulan, ili je, znači, to bilo ono nešto posebno što srca oživljuje, čini, znači, nas bližim gospodaru svjetova. Takva djela će Allah tebareke ve taala, znači, primiti i prihvati od nas, i takva djela traži on subhanahu wa taala od nas.